Evo mi, seminarske literature. I životinje su napustile, izgleda. Došli smo ovdje iz dvije situacije, koliko je tu zapravo knjiga u Kumrovičkoj političkoj školi, u ovakvom stanju kako se vidi. Da bi se moglo nešto spasiti, organiziralo se nas 20-ak u suradnji sa knjižnicom Filozofskog fakulteta, pa ćemo vidjeti što se od ovog može spremiti, a šta ćemo dati na slobodnu razmjenu.